Ja sam Goran Grgić i preporučit ću za večeras film Milk. Ne samo zbog sjajnog Sean Penna, nego zbog izuzetne priče. Film je nastao isti tren čim je, odnosno počeo se raditi čim je završen scenarij. On je naravno inspiriran istinitom pričom iz 70-ih godina, bazira naravno s puno dokumenata iz dokumentarca vrijeme Harveya Milka. I moram priznati, čini mi se, vidio sam i dokumentarac, da je film pobjedio dokumentarnost i nevjerojatno puno činjenica u dokumentarnom filmu. On na svoj način kroz igru, ali naravno i s puno dokumentarnih dijelova, povijesnih činjenica, postao je više od dokumentarca, postao je oznaka vremena, postao je nešto što nam objašnjava vrijeme u kojem smo živjeli, objašnjava nam povijest zapravo borbe za homoseksualna prava. I Sean Penn je zapravo svojom igrom, ne imitirajući povijesnu ličnost, nego stvarajući svoju, po svojoj osobnosti, napravio zapravo remek djelo. Dobio je Oscara 2010. godine za taj film. Originalni scenarij je nagrađen isto na Oscaru i stvarno film za preporučiti.